Gle, to je Karlo! Koga nosiš ovog puta, Karlo? Nosi malog pandu! Ajde, molim te, samo ga nemoj odnijeti medvjedu! Naravno da neću! Ništa ne brini, mali, u sigurnim si rukama. Mirko, to si ti naručio? Ne. Hej. Upoznajte malog pandu. A da ga zadržimo, Mirko, baš je forica. Ne može, moramo ga odmah vraćati kući. Ali gdje mu je kuća? Roditelji mu žive dolje, daleko na jugu. Moramo smisliti plan! Prijatelji, mi smo savršen tim! Gokal zati, spasi pandu! Prijeći ćemo mora i velike pustinje i osvojiti cijeli svijet! Aha, nema okljevanja! Tu je slavni kineski zid! Malo na ljevo! Sad baci! Sekundu! Bingo! Ekipa, ajmo se razvojiti! Ostajem ovdje! Moji fanovi žele čuti moje priče! Ej, tim glisto mutirana, pusti ga na miru! Prijatelji, sad sam shvatio. Tko vas ne zna, skupo bi vas platio. Zanimljivo!